Pozdrav svima, David je opet s vama, a mi smo već u trećoj Krodojnoj lekciji. Danas ćemo se baviti svima analognim, to jest naučit ćemo šta se to analogni ulazi i izlazi. Upoznat ćemo se s novom komponentom, to je fotootpornik, i naučit ćemo neke nove funkcije u Arduino programu. Šemu, to jest elektronički sklop koji ćemo napraviti je da ćemo koristeći fotootpornik mjeriti je li dan ili noć, to jest količinu svjetla, i prema tome ćemo jednu ledicu upaliti tom jačinom svjetlosti. Ako je mrak, ledica će se upaliti, ako je dan, ledica će se ugasiti. Pa za početak idemo objasniti šta je to fotootpornik. Sa nepromjenjivim otpornikom, to jest običnim otpornikom, smo se upoznali u prošloj lekciji. Dakle, to je otpornik koji svoj otpor ne mijenja bez obzira na vanjske čimbenike. Znači, osim nepromjenjivih, postoji promjenjivi otpornici. To su oni koji se mijenjaju prema nekom vanjskom utjecaju. Primjer jednog promjenjivog otpornika je fotootpornik. To je otpornik koji svoj otpor mijenja prema količini svjetlosti koju prima. Dakle, otpor se mijenja na ove dvije nožice prema količini svjetlosti koja se nalazi trenutno u okruženju u kojem je fotootpornik. Dakle, postavljamo si pitanje kako ćemo mi izmjeriti vrijednost jednog senzora, kao što je fotootpornik na Arduinu koji nema mogućnost mjerenja otpora, nego ima jedino mogućnost mjerenja napona. To ćemo napraviti putem voltage dividera na engleskom jeziku, to jest mi bismo to preveli kao nekog djelitelja napona. Voltage divider se radi prema šemi koju imamo ovdje. Dakle, ovaj tu simbol je simbol za ground, to jest za negativni pol struje, dok je ovaj simbol simbol za pozitivni pol struje, to jest u našem slučaju je to uvijek 5 volti. Ovo tu je fotootpornik. LDR je njegov engleski naziv jer se na engleskom on zove light dependent resistor. Ovo je simbol za običan nepromjenjivi otpornik, ovo je vrijednost toga otpornika i ovdje sam napisao da se spaja na analogni pin na Arduinu. Voltage divider dijeli struju koja ulazi, to jest struju i napon koji ulazi ovdje na 5 V između ova dva otpornika, te kao rezultat daje dio te struje. Dakle, ovo je izlazna struja, ovo je ulazna struja. Izlazna struja nikad ne može biti 5 V, jer se ona raspoređuje na ovome i ovome otporniku. Ovdje imamo primjere vrijednosti fotootpornika i ovog standardnog nepromjenjivog otpornika. Dakle, otpor na nepromjenjivom otporniku je uvijek 10 kOhm, dok se otpor na fotootporniku mijenja prema količini svjetlosti, a ova tablica je za izlazni napon. Dakle, zamislimo situaciju u kojoj količina svjetlosti ni nema puno svjetlosti, nema ni malo. Dakle, vrijednost na fotootporniku je 10 kOhm, a u tom slučaju je vrijednost i na nepromjenjivom otporniku 10 kOhm. Dakle, otpori su jednaki, budući da se voltaža, to jest napon, dijeli proporcionalno na oba otpornika, izlazni napon je 2,5 V, to jest napon na ovoj tu točki je 2,5 V, te će Arduino čitati 2,5 V. Zamislimo situaciju u kojoj imamo puno svjetlosti, te je otpor na promjenjivom otporniku samo 1 kOhm. U tom slučaju je otpor na nepromjenjivom otporniku 10 puta veći od ovoga na promjenjivom otporniku. Dakle, moramo 5 V podijeliti u 11 jednakih dijelova, budući imamo 10 plus 1. Ako podijelimo 5 sa 11, dobijemo 0,46. Dakle, na promjenjivom otporniku, budući da preko njega ide pozitivan napon, tj. Preko njega ide 5 V, izlazni napon će biti samo 0,5 ili točnije 0,46 V, mi smo ovdje zaokružili na 0,5. Imamo još slučaj kada nema svjetlosti, te je otpor na fotootporniku nekih recimo 40 kOhm, u tom slučaju otpor na njemu je 40 puta veći nego na ovome, i opet podijelimo 5 V na 5 jednakih dijelova, 4 plus 1, i pomnožimo sa time koliko je puta ovaj veći ili manji, dakle pomnožimo sa 4, 1 puta 4 je 4 V. Zadnji puta smo se bavili digitalnim, pa smo rekli da je najbolji primjer za digitalno prekidač za svjetlo, to jest kada je prekidač ugašen, struje nema, ledica ne svijetli, kada je upaljen, struje ima, ledica svijetli. Za razliku od digitalnog, u analognom postoje recimo neki stupnjevi između tog samo ugašenog i samo upaljenog. Dakle, možemo narediti koliko jako da neka ledica ili neka žarulja svijetli.
Te vrijednosti se izražavaju od 0 do 1023 ili 255, ovisno o ulazu ili izlazu. Dakle, recimo da se radi o analognom ulazu. To jest, analogni ulaz je kad spojimo neki senzor ili neki uređaj koji čitava neku vanjsku vrijednost i šalje ju kroz Arduino. Dakle, minimalna analogni pinovi očitavaju napon. Oni ne mogu očitavati otpor, zato smo i koristili one voltage divider kod fotootpornika. Dakle, očitavaju napon i taj napon pretvaraju u analognu vrijednost. Što se tiče ulaza, minimalna analogna vrijednost je 0 V, a maksimalna je 1023 V. Dakle, ako je ulaz na analognom pinu 0 V, analogna vrijednost će biti 0. Ako je ulaz 5 V, analogna vrijednost će biti 1023. Što se tiče izlaza, to jest što se tiče slučaja kada mi kontroliramo neki vanjski uređaj, recimo nekakvu ledicu, nekakvu žarulju ili neki motor, u tom slučaju minimalni analogni izlaz je 0, to jest u tom slučaju onda 0 V, ili 255 kada je izlaz 5 V, to jest kada je pin high. Možda će vas sad zanimati kako možemo pretvoriti analogne vrijednosti u zapravo pravi napon. Dakle, recimo, možemo još uzeti neki primjer. Dakle, ako recimo napon je 2,5 V, analogna vrijednost će biti 1023 podijeljeno sa 2, dakle 512. Dakle, napon putem analogne vrijednosti možemo izračunati ako se radi o ulazu, tako da analognu vrijednost pomnožimo sa 0,005. To smo dobili tako da smo 5 podijelili sa 1023, a ako se radi o izlazu, tako da analognu vrijednost pomnožimo sa 0,02, to smo opet dobili tako da smo podijelili 5 sa 255. Na Arduino analogne ulaze nalazimo na donjoj desnoj strani pločice kod oznake analog. Imamo ih na Arduino Basic 8 komada, dok analogne izlaze nalazimo kod oznake digital, ali su oni označeni posebno oznakom, to je svojim malim apostrofom krajem broja pina. Dakle, analogni izlazi su 11, 10, 9, 6, 5 i 3. Još jednu stvar bitno objasniti što se tiče analognih izlaza. Analogni izlaz u pravom smislu riječi na Arduinu ne postoji. Dakle, Arduino nema opciju slati recimo 3 V konstanto. Kako onda mi zapravo vidimo ledicu koja nije potpuno upaljena? Pa Arduino tu taj analogni izlaz oponaša, znači on ga nema za prave, nego ga oponaša putem pulse width modulationa, to jest PWM-a. PWM, dakle, budući da Arduino ima opciju da jedan pin promijeni iz high-a u low ili iz low-a u high čak skoro 1000 puta u jednoj sekundi, on to može fejkati, to jest oponašati da se radi o nekoj drugoj voltaži nego koja je zapravo. Tako da određeni pin drži high od neki dio vremena pa ga stavi low, ili ga drži low pa ga određeni dio vremena stavi high. To ćemo lakše razumjeti putem ove ilustrirane šeme. Dakle, ovdje vidimo jedan digitalni pin, ovo je 0, to jest low, ovo je jedinica, to jest high. I ovo je jedan vremenski razmak. Vidimo da jedan pin drži svoj izlaz cijelo vrijeme low i mi u tom slučaju očitavamo 0 V. Vidimo jedan drugi primjer u kojem digitalni izlaz svoj pin cijelo vrijeme drži high, te u tom slučaju izlaz 5 V. Ovdje sad imamo tri primjera PWM-a u kojima vidimo da u jednom vremenskom razmaku jedan pin nije cijelo vrijeme high i nije cijelo vrijeme low. Recimo u prvom primjeru jedan pin svoj izlaz drži 10% vremena high, a 90% vremena low. I taj proces ponavlja u jednakim vremenskim razmacima. U tom slučaju napon na izlazu nam se pričinja kao da je pola volta. U drugom slučaju imamo pin koji svoj izlaz drži 50% vremena high, 50% vremena low. I opet taj proces ponavlja u jednakim vremenskim razmacima i u tom slučaju nam se pričinja da je izlazni napon od 2,5 V. I u trećem slučaju imamo pin koji svoj izlaz drži 90% vremena high, a samo 10% vremena low. I opet taj proces ponavlja u ovim određenim vremenskim razmacima i u tom slučaju nam se izlazni napon čini kao 4,5 V. I na kraju, zašto su analogni pinovi zapravo
toliko zanimljivi i toliko korisni. Možemo izmjeriti količinu svjetlosti u prostoriji. Ako se bojimo spavati u mraku bez svjetla, možemo upaliti lampu na samo recimo njene 20% snage, ne moramo upaliti do kraja. Možemo izmjeriti trenutnu temperaturu ili postotak vlage u zraku. Možemo kontrolirati brzinu motora. Možemo izmjeriti udaljenost do određenog predmeta putem ultrazvučnog senzora. Na analogni izlaz možemo spojiti zvučnik kako bismo mu slali audio signal. Dakle, na analogne pinove možemo spojiti bilo koju vrstu senzora kojih postoji jako puno za Arduino, to jest i za Arduino. Za početak ćemo isto kao i zadnji puta spojiti napajanje sa Arduino na eksperimentalnu pločicu. To ćemo napraviti tako da uzmemo napajanje sa pinova 5+, V i GND koje ćemo povezati u odgovarajuće pruge na eksperimentalnoj pločici. Nakon toga ćemo spojiti ledicu sa 330 doma otpornikom. Spojit ćemo je opet na pin 13 kao zadnji puta. Dakle, umetnut ćemo otpornik. Dužu nožicu ledice ćemo staviti u prugu na kojoj završava otpornik. Jedan kraj otpornika, to je sada trenutni kraj otpornika, ćemo spojiti sa digitalnim pinom 13 na Arduino. Dok ćemo drugu nožicu ledice, to jest kraću, koja je sada slobodna, spojiti u negativnu prugu na eksperimentalnoj pločici. Još nam preostaje spojiti fotootpornik kojega ćemo spojiti prema šemi koju smo pokazali prije. Dakle, umetnemo fotootpornik u eksperimentalnu pločicu. Jedan kraj fotootpornika ide na pozitivan pol, to jest na 5 V. Dok drugi kraj ima zajedničku nožicu jednu sa otpornikom od 10 kOhm. Druga nožica otpornika, to je slobodna nožica otpornika, ide na minus pol na eksperimentalnoj pločici, to jest na ground. I još nam ostaje spojiti mjesto sa kojega ćemo očitavati trenutnu voltažu na fotootporniku, to je mjesto gdje se spajaju otpornik i fotootpornik. I tu nožicu ćemo spojiti u analogni pin broj 0 na Arduino. I kao uvijek, na kraju vrijeme je da napišemo i Arduino kod za hardware koji smo spojili. Već sam napisao komentar o čemu će se raditi u ovome programu. Možemo se upoznati još malo sa sučeljem Arduino programa. Dakle, svaki Arduino kod kad počnemo pisati, on se naziva sketch i uvijek ga je dobro odmah spremiti, a to možemo napraviti s ovom tipkom najviše desno sa strelicom okrenutom prema dolje koja se koristi za spremanje programa. Lijevo od nje se nalazi tipka za otvaranje programa, ovo je tipka koji otvara novi sketch, ovo je tipka za upload koju smo već koristili, a ova tipka koja se zove verify provjerava da li se nalazi li se u programu neki erori, to jest neke greške, znači nepravilno napisan kod. Ova tu tipka je za serial monitor kojim ćemo se već baviti u sljedećoj lekciji. Ovdje dolje je područje za poruke od programa, na primjer ako imamo neki error, sad ćemo se kliknuti verify i program će nam reći da trenutno našem kodu se ne nalazi dvije funkcije setup i loop koji svaki Arduino program mora imati i to je onda greška. Ova tu brojkica nam označava u kojem redu se trenutno nalazimo. Dobro, možemo za početak odmah napisati, dakle, setup i loop. Gore možemo, kao uvijek što radimo, definirati što nam se nalazi na kojem pinu. Znači, ledica nam je na pinu 11. Dok nam se senzor svjetlosti, to je fotootpornik, nalazi na pinu
analognom pinu 0, možemo napisati samo 0, ali kako bismo olakšali i sebi i programu, napisat ćemo A0. Dakle, A označava da se radi o analognom pinu, A0 je broj pina. Još ćemo definirati dvije varijable koje će nam trebati kasnije u programu. To će biti LED jačina, koju ćemo koristiti za određivanje jačine svjetlosti na ledici, i to će biti još foto očitanje u kojoj ćemo spremiti analogno očitanje sa analognog pina na koji je spojen. U setupu ćemo napisati da je ledica output, te da je senzor input. To već znamo od prije. Dakle, sada u loopu za početak moramo očitati analognu vrijednost koja se nalazi na analognom pinu. Zato smo definirali varijablu foto očitanje, s kojom ćemo reći da koristi funkciju analogRead, koja se koristi za čitanje analogne vrijednosti sa analognog ulaza. Nama je analogni pin senzor, tako da ćemo u zagradu napisati senzor i zatvoriti zagradu i staviti točku zarez. Dakle, sada smo rekli da u varijablu foto očitanje putem funkcije analogRead treba spremiti analognu vrijednost sa analognog pina na koji je spojen senzor, to je A0. Nakon toga, budući da želimo da nam se ledica upali kad je mrak, a ugasi kad je dan, a ne želimo suprotno, trebamo na neki način obrnuti od 0 do 1023 do 1023.0 tu vrijednost analognu, kako nam se ledica ne bi palila po danu, a gasila po noći. To ćemo napraviti tako da ćemo samo da ćemo dakle, sada smo rekli programu da je nova vrijednost za varijablu foto čitanje 1023 minus ona sama. Naprimjer, ako ovdje gore on pročita analogno da je ona 500, u ovom trenutku će 1023 oduzeti od 500 i ona će biti 523. Dakle, sada kada smo očitali vrijednost analognog pina, moramo tu vrijednost prebaciti na ledicu, to jest da se ledica upali tom jačinom. Kao što smo rekli prije, analogni ulaz, te analogne vrijednosti za analogni ulaz su od 0 do 1023, dok su za izlaz od 0 do 255. Dakle, moramo tu taj razmak između od 0 do 1023 nekako sažeti u razmak od 0 do 255 kako bi ledica mogla pravilno svijetliti. Sada ćemo koristiti funkciju map. Dakle, pišemo led jačina jednako map otvorena zagrada. Dakle, vrijednost varijable led jačina će biti mapirana vrijednost foto očitanja. Dakle, to je ona analogna vrijednost sa analognog pina koju smo još obrnuli. Dakle, u funkciji map prvo pišemo varijablu koju želimo sažeti i pišemo zarez, nakon toga pišemo njenu minimalnu i njenu maksimalnu vrijednost. Opet stavljamo zareze između i nakon toga pišemo novu željenu minimalnu vrijednost i novu željenu maksimalnu vrijednost. Zatvaramo zagrad i pišemo točku zarez. Znači, sada će vrijednost varijable led jačina biti vrijednost varijable foto očitanje koja može biti između 0 do 1023 i te vrijednosti od 0 do 1023 bit će sažete u rasponu od 0 do 255. I na kraju zadnja stvar koja nam ostaje je koristeći funkciju analogWrite koja se koristi na PWM pinovima. Ćemo reći da programu da upali ledicu tom količinom svjetlosti koju smo gore definirali. Još ćemo na kraju dodati jednu pauzu kako se program ne bi prečesto, jer refrešao, prečesto radio taj proces u krug. Dakle, možemo još jednom ponoviti u čemu se radi u programu. Na početku smo definirali hardware koji imamo spojen na Arduino, na kojim pinovima je spojen, te smo definirali dvije varijable, led jačina koju koristimo za jačinu svjetlosti na ledici i foto očitanje koji koristimo za očitavanje analognog pina na kojem je spojen senzor. U setupu smo definirali radi li se o inputu ili outputu za hardware koji imamo spojen. U void loopu
to jest u dijelu kojem se ponavlja, prvo smo u varijablu fotoočitanje spremili analognu vrijednost sa analognog pina na kojem je spojen senzor, to je analogni pin broj 0. Nakon toga smo fotoočitanje obrnuli, to jest oduzeli smo 1023 od njega samoga. To smo napravili tako da ne bi dobili suprotan efekt onaj od onoga kojeg želimo. To jest želimo da nam se ledica upali po noći, pa smo zato morali napraviti ovo. Nakon toga smo varijablu led jačina koju smo kasnije koristili kao definiciju za kao jačinu svjetlosti kojom treba svjetliti ledica, nju smo mapirali. Funkcija map se koristi za sažimanje nekog raspona vrijednosti u neki drugi manji ili veći raspon vrijednosti. Dakle, ovdje smo rekli da varijabla led jačina treba dobiti treba imati sažetu veličinu od varijable fotoočitanje čiji je raspon od 0 do 1023, a taj raspon od 0 do 1023 treba sažeti od 0 do 255. I na kraju smo koristeći funkciju analog write koji se koristi za PWM pinove, to jest analogne izlazne pinove, smo rekli da na pinu broj 11, na pinu kojem je spojena ledica, treba ju upaliti tom jačinom svjetlosti koju smo malo prije definirali. Evo, kao što vidimo, trenutno je mrak u prostoriji i ledica radi. Kada dođemo sa izvorom svjetlosti, vidimo kako ledica postupno smanjuje svoj intenzitet svjetlosti. I eto vas već na kraju treće lekcije. Opet, ako imate bilo kakvih komentara ili pitanja, ili opet ako sam nešto pogriješio, slobodno ostavite komentar ispod. To bi bilo to za sada, vidimo se opet sljedeći ponedjeljak.